Добър ден! Добър ден! Добър ден! Вижте! Вижте! Я съм! Вижте! Сте ви, сте се узирали, не вдима! Ovamo. Pa ne mogu, recite mi vruće, hladno kad sam ulic, može? Hladno. Vruće. A niste to? Jeste? Evo ovam, hladno, vruće. Pa što ste se zašli to? Pa skirali ste, kak ste prosili? Dobro. Evo vas patak vaš. Ajde, sjedite. Hoću, djeću. Imate stolicu? Evo. Ne, tamo imate. Sjedite tamo. Aha, okay. Ne, imate stolicu tamo. Ima, jo, skirila se. Joj, djeće. Ste ovo kokoši bile. Ova, kako? Dobro, vi? Nisam baš najbolje, pravo da kažem. Šta vam je? Joj, muči me naka žgaraca. Žgaraca hoćem da uča na nosi zić. I to počne svako proliče. Ljeto, jesen, zima, pa opet samo onih par dana što fali u februaru. Isto je sada... Šta? A? Šta vam je to što radite? Krokse. Nisu zepce, neka sam imao zepce, sad je modernije krokse, nego samo tražim isto. A evo.